Stanje duše vjernika i nevjernika, odnosno griješnika, prilikom smrtnog časa. Kako se uzimaju duše? U Kur'anu je navedeno i opisano stanje vjernika u času odvajanja duše od tijela, a o tome nas je obavijestio i plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A on ne govori po hiru svom. Allah uzvišeni kaže u prevodu značenja: vjernicima meleci dođu u lijepom izgledu i obraduju ih lijepim vijestima. Allah uzvišeni kaže: onima koji govore Gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome, dolaze meleci. Ne bojte se i ne žalostite se, radujte se džennetu koji vam je obećan. Mi smo zaštitnici vaši u životu na ovom svijetu, a i na onom. U njemu ćete imati sve ono što duše vaše zažele i šta god zatražite, imat ćete. Bićete počašćeni od onog koji prašta i koji je milostiv. Prijevod značenja sure Fusilet, objašnjenje 30., 31. i 32. ajet. A nevjernicima i pokvarenjacima će govoriti obrnuto. A da si samo vidio kad su meleci nevjernicima duše uzimali i po licima ih njihovim iz traga udarali. Iskusite patnju u ognju, to je za ono što ste rukama svojim pripremili, jer Allah nije nepravedan robovima svojim. Prijevod značenja sure El-Enfal, plijen, 50. i 51. ajet. Istina, ovaj ajet je objavljen povodom nevjernika koji su učestvovali u bitci na Bedru. Ali Ibn Kathir u svom tefsiru kaže da su ove Allahove dželešanuhu riječi opšteg značaja i da se odnose na sve nevjernike. U prilog ovome ima dosta dokaza. Mnogo je ajeta koji govore o načinu odlaska duše iz tijela, kod vjernika na blag i lijep način, a kod nevjernika oštro i grubo. O ovome govore brojni hadisi također. U hadisu koji se prenosi od Beraje bin Aziba šire se objašnjava ova tema, a govori se i o životu poslije smrti, odnosno u berzahu, a to je faza između zemaljske smrti i proživljenja. Stanje vjernikove duše prilikom smrtnog časa. Obratimo pažnju na stanje kod vjernika i nevjernika u fazi života u berzahu. Prva stanica ka ahiretu jeste kabur, grob. Beraje bin Azib prenosi hadis. Izašli smo sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem da klanjamo dženazu nekom čovjeku od Ensarija. Približili smo se kaburu, pa pošto je tijelo spušteno u mezar, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo pored njega, okrenuvši se u pravcu kible, a i mi smo posjedali oko njega. Bili smo mirni kao da nam je na glavama ptica. U svojoj ruci je imao štap s kojim je kuckao po zemlji. Ponekad bi gledao u nebo, a zatim u zemlju, svoj pogled je dizao prema gore i spuštao. Zatim reče: utječite se Allahu od kaburskih kazni. To je rekao 2 ili 3 puta, a zatim je izgovorio 3 puta: moj Allahu, ja se utječem tebi od kaburskih kazni i iskušenja. I dodao: zaista vjernik, rob Allahov,
kad napušta ovaj svijet i ide na budući, dođu mu meleci sa visine, bijelog izgleda u sjaju kao sunce, sa sobom nose džennetsku odjeću i džennetski miris. Približe mu se tako da ih može vidjeti. Zatim dođe melek smrti i sjedne pored njegove glave, pa kaže: o dobra dušo. A u drugoj verziji stoji: o smirena dušo, idi oprostu svog gospodara i njegovom zadovoljstvu. Duša zatim napušta svoje tijelo poput kapljice koja klizi sa svog mjesta. Zatim je prihvataju. A u drugoj predaji stoji: pa kad duša napusti tijelo, blagosiljaju ga meleci svi, na nebu i na zemlji. Potom mu se otvaraju nebeska vrata i svi čuvari tih vrata mole se Allahu za njegovu dušu. Meleci je prihvataju i ne odvajaju se od nje ni jednog trena, sve dok je ne postave u haljine i miris. O tome govore sljedeće Allahove riječi: a kad nekom od vas smrt dođe, izaslanici naši mu bez oklijevanja dušu uzimaju. Prijevod značenja sure El-En'am, stoka, 61. ajet. Od nje se proširi najljepši miris kakvog na zemlji nema, potom se, noseći je, penju u visine. Kad prođu pored grupe meleka, svi upitaju: čija je ovo plemenita duša? A meleci odgovaraju: to je taj i taj. I tad spomenu njegovo najljepše ime s kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Tako biva sve dok ne prođu zemaljsko nebo i zatraže dozvolu za prolazak, pa pošto im se dozvoli, idu dalje prema nebu koje slijedi. Tako biva sve dok ne dođu do 7. neba. Allah uzvišeni tada kaže: pišite mog groba u knjigu velikana. Uistinu, knjiga čestitih je u Ilijunu, a znaš li ti šta je Ilijun? Prijevod značenja sure Mutafifun, oni koji pri mjerenju zakidaju, 18. i 19. ajet. I on bude upisan u knjigu velikana, a potom im se naredi: vratite mog groba na zemlju, jer ja sam ljude stvorio od zemlje, u nju ću ih ponovo vratiti, a iz nje će biti proživljeni i drugi put. Zatim se njegova duša vrati u tijelo i tada čuje odjeke obuće svojih drugova kako napuštaju mezarje. Tada mu dođu 2 snažna meleka koji ga počnu ispitivati: ko je tvoj gospodar? A on će odgovoriti: moj gospodar je Allah. Koja je tvoja vjera? Oni će ponovo pitati, a on će reći: moja vjera je Islam. A ko je onaj čovjek koji je vama poslan? Upitat će oni, a on će reći: on je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Njihov dalji razgovor će teći na sljedeći način: kakvo ti je djelo? On će odgovoriti: čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao u ono što tamo piše. Zatim će ga stegnuti i ponovo pitati: ko je tvoj gospodar? Koje si vjere? Ko ti je poslanik? I ovo će biti posljednje kabursko iskušenje s kom će biti izložen vjernik. U ovom su skladu Allahove riječi: Allah će vjernike postojanom riječi učvrstiti
i na ovom i na onom svijetu. Prijevod značenja sure Ibrahim, 27. ajet. A on će reći: moj gospodar je Allah, moja vjera je Islam, moj poslanik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a zatim će doći glas sa visine: istinu je rekao moj rob, pripremite njemu mjesto u džennetu, uputite ga u džennet i otvorite džennetska vrata. Do njega će doprijeti džennetski lijep i ugodan miris, a kabur će se proširiti koliko njegove oči mogu vidjeti. Zatim će mu doći čovjek lijepog izgleda, u lijepoj odjeći. Lijep miris od njega će dolaziti i reći će: raduj se svojoj sreći, Allahovom zadovoljstvu i džennetu punom blagodati. Ovo je dan koji ti je obećan. A on će u radosti i sreći upitati: Allah te nagradio, a ko si ti što mi donosiš ovo dobro? A on će reći: ja sam tvoje dobro djelo što si ga činio. Boga mi, ja sam to činio sa željom da postignem Allahovo zadovoljstvo izbjegavajući grijeh. Allah neka te nagradi, reći će on. Zatim će otvoriti džennetska i džehennemska vrata. Zatim će mu se pokazati mjesto u vatri i reći: ovo ti je bilo predviđeno boravište, pa ti ga je Allah zamijenio mjestom u džennetu. Pošto pogleda u džennet, reći će: moj gospodaru, ubrzaj sudnji dan da bih se susreo sa svojom porodicom i imetkom. Stanje duše nevjernika i griješnika prilikom smrtnog časa. A nevjernik, u drugom hadisu se kaže griješnik, kada napušta ovaj svijet i putuje za budući, dođu mu sa neba meleci, grubi i strašni, crnog izgleda, sa sobom nose platno od kostrijeti. Približe mu se tako da ih može vidjeti. A zatim će doći melek smrti i sjesti kod njegove glave i reći: o prljava dušo, izlazi, idi, Allah je srdit na tebe i ljut. Zatim će njegova duša napustiti tijelo uz veliku muku, kao što se vruć ožeg vadi iz vlažne vune, kidajuće vene i živce. Proklinju ga meleci i stanovnici neba. Njemu se zatvaraju nebeska vrata, a čuvari tih vrata mole Allaha dželešanuhu da im ne šalje takvu dušu. Zatim je prihvataju ona dva meleka u svoje ruke i ne puštaju je ni jednog trena, sve dok je ne postave na platno od kostrijeti. Tada se osjeti smrad kakvog nema na zemlji i zatim se dižu u visine. Kad prođu pored grupe meleka, svaka od njih upita: kakva li je ovo pokvarena duša? Njima se odgovara: to je taj i taj, i spomenu njegovo najružnije ime s kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Tako se dešava sve dok ne dođu do kapije prvog neba i zatraže dozvolu, ali vrata im se neće otvoriti. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio: njima se nebeska vrata neće otvoriti i prije će uže kroz iglene uši proći nego što će oni u džennet ući. Allah će tada reći: pišite ga u knjigu poniženih, a zatim ga vratite na zemlju
jer ja sam rekao da sam ljude od zemlje stvorio, da ih u zemlju vraćam i da ću ih ponovo iz zemlje proživjeti. Duša njegova bit će protjerana sa neba i spojit će se sa tijelom. Zatim je izgovorio sljedeće riječi: a onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao i koga su ptice razgrabile, ili kao onaj kog je vjetar u daleki predio odnio. Prijevod značenja sure El Hadž, 31. ajet. Pošto mu se duša vrati u tijelo, on čuje odjeke koraka onih koji odlaze. Zatim mu dođu dva meleka strašnog izgleda, podignu ga i počnu ispitivati: ko je tvoj gospodar? A on će reći: ne znam. A meleci će reći: koje si vjere? A on će reći: ne znam. Ponovo će oni pitati: šta kažeš za čovjeka koji vam je poslan, ne spominjući njegovo ime? Neko će reći: Muhammed. Ne znam, odgovorit će on. Ali sam čuo ljude da su o tome govorili. Oni će tada reći: ne znaš i nisi htio da znaš. Glas sa visine će povikati: laže on, pripremite mu mjesto u džehennemu, otvorite vrata njegova, neka do njega dopre vrućina džehennemska i smrad. Kabur će se stisnuti tako da će kosti mimo kosti prolaziti. Pojavit će se čovjek ružnog i strašnog izgleda, u ružnoj odjeći, smrad će iz njega udarati i reći će mu: teško tebi sa tvojim zlom, ovo je dan koji ti je obećan. On će povikati: a ko si ti što mi donosiš ovu strašnu vijest? A on će reći: ja sam tvoje loše djelo. Boga mi, kad god si uradio loše djelo, ono te udaljilo od pokornosti Allahu, a ubrzalo tvoj put ka neposlušnosti. I Allah te kaznio. Zatim će mu dovesti čovjeka koji je slijep, gluh i nijem. U ruci će imati kandžiju od željeza. Kad s njom udari u brdo, pretvori ga u prašinu. Udarit će ga tako da će od njega ostati samo prašina. Zatim će ga Allah povratiti u prvobitno stanje. Ovaj će ga udariti drugi put. On će tada jaukati, tako da će ga čuti sve osim ljudi i džinna. Zatim će mu otvoriti vrata džehennema i pripremiti ležaj od vatre. On će tada povikati: moj Allahu, odgodi sudnji dan. Iz knjige Iz kabura u džennet ili džehennem. Autor Abdullah bin Ahmed Ali Alaf el-Ghamidi.